tradicija i veliki interes za smotrom pokazuju da se njeguje kajkavština u Zelini. Stvaralačka djelatnost izlazi iz galerije i muzeja te postaje dio zagrebačkih ulica. Hrvoje Banaj prepjevao operu bajke Ivica i Marica. Virtualnom projekcijom obilježen rođendan FK VK Zaprešić. Omiljeni James Bond mnogih generacija preminuo u snu. U Svetom Ivanu Zeleni prošli se vikend održala 40. smotra dječjeg kajkavskog pjesništva. Duga tradicija i veliki interes pokazuju da se njeguje kajkavština u Zelini. Nema vrijednosti, ta vrijednost ne možemo mjeriti nikakvim novcima, ničim materijalnim, to je nešto što je puno vrednije od svega toga. Zbog epidemiološke situacije djeca su napravila video uratke recitala kajkavskih pjesama, ali to ne umanjuje vrijednosti doživlja i smotre. Ona se održala u sklopu manifestacije Kaj. Osim dječjeg kajkavskog pjesništva imamo i suvremeno kajkavsko pjesništvo gdje se prijavljuju odrasli, znači stariji autori, ali posebno me veseli ovaj dječji recital jer zapravo pokazuje svo bogatstvo našeg kajkavskog jezika. Naravno da grad stoji iza toga, držimo se naše tradicije, držimo se naših običaja i najljepše to čuti iz ustiju djece. Nažalost, ove godine nismo to mogli slušati uživo ovdje na pozornici, ali to nimalo ne umanjuje vrijednost ovog recitala. Djeca su vrijedno snimala svoje radove, svoje recitacije i sve zajedno će biti objavljeno. Na kraju svega ostaje nam jedan lijepi zbornik radova koji će ostati kao uspomena na ovu godinu i evo, vjerujem, iduće godine ponovo ćemo se sresti u ovoj dvorani u punom sastavu i onako kako to najljepše znamo ovdje na pozornici. Na smotru se prijavilo 54 škola sa 224 djece, koje su napravila 257 novih pjesama. Dakle, vrlo je veliki interes. Sve nam to govori da ta mladost živi, da promišlja o svijetu u kojem živi, a na koji mogući ljepši način nego kroz svoj materinji jezik. Dakle, to je nešto prekrasno, vi znate i sami da ja dolazim isto iz kajkavskog kraja, da sam rodom iz srca Zagorja i zato mi je posebice drago da me se i zove na ovakve smotre kao voditelja, pa ako i trebam nešto odrecitirati, to radim sa velikim veseljem, jer upravo prepoznajem i negdje sebe u toj priči i u svakom slučaju čestitam prvenstveno tim mladim, dakle, pjesnicima i pjesnikinjama koji su bili toliko plodni i ove godine. Čestitam svim izabranima, svim dobitnicima i to je 15 nagrada. Evo, svi imaju priliku glasati nakon objave ovog videa putem video linka i isto tako će to biti nagrada publike. Isto će nagrada biti objavljena i dobitnik će dobiti svoju vrijednu nagradu. Zadaća smotre je sustavno poticanje rada s pjesnički nadarenom djecom s kajkavskog govornog područja. Njeguje se kajkavština jako, mi smo ovdje kajkavski kraj, sve škole vrijedno šalju, predstave se pripremaju na kajkavskom jeziku, a evo i djeca, iako je u školi književni jezik službeni, naravno, vole pričati kajkavskim jezikom, tako da evo. U duhu toga onda vas se ja lijepe pozdravljam na kraju i pozivam vas da vrijedne pišete i šaljete nam svoje pesme na iduću smotru. Iduća 41. smotra dječjeg kajkavskog pjesništva održat će se iduće godine, a prijave za natječaj možete predati već sada. Za koju vjerujem da će se moći održati normalno, da ćemo ponovo u našoj dvorani čuti smijeh, viku i recitacije djece, zato jer je uvijek ova dvorana bila prepuna i uvijek je rado ugostila sve naše drage mlade kajkavce koji su vrijedno pisali svoje pjesme. Nagrade se dodjeljuju mladim autorima i njihovim voditeljima, a ovogodišnje prvo mjesto dobila je pjesma Predi breg i dalje Buravnica. Nagradu je dodijelilo Ministarstvo kulture i medija. Isto tako nagrade dodjeljuje grad Sveti Ivan Zelina i Zagrebačka županija. Isto tako i naši vrijedni sponzori Metal Elektro i Drvna industrija. Te izdavačke kuće, više njih, evo da posebno ne spominjem, da neku od njih ne zaboravim, nakladničke izdavačke kuće koje svake godine nas prate ovu smotru.
Mlade talente možete pogledati na YouTube stranici Pučkog otvorenog učilišta Sveti Ivan Zelina i na njihovim društvenim mrežama. Turistička zajednica Grada Zagreba predstavila je novi kulturno-umjetnički projekt. Izložba pod nazivom Izvan okvira realizirana je u suradnji s kreativnim timom Nas dve. Počeo je zapravo 27. listopada i trajati će sve do 27. studenoga. Na ovaj način tri lokacije koje sudjeluju u ovom projektu, Muzej za umjetnost i obrt sa školom primijenjene umjetnosti i dizajna, zatim Galerija Gradec i umjetnički paviljon, sudjeluju na način da se na njihovim pročeljima zapravo postavljaju instalacije i postavljene su instalacije. Odabrani umjetnici uključeni u projekt bave se umjetnošću u javnome prostoru. Koriste zgrade koje ih inspiriraju svojom poviješću, građom, ali i aktualnim okolnostima. Tako da je ovo sad došlo zbog same situacije koja je u gradu, gdje su uglavnom zbog potresa galerije i muzeji zatvoreni. A ja kak radim po tim olupinama, oronulim fasadama i ruševinama, eto onda smo nekako došli na ideju da bi nešto napravili s ovom zgradom, to je sa skelom i ne znam, razmišljali smo dosta uopće šta tu možemo, pošto je taj meš gore, to se ne da baš crtati po tome. I tako su umjetnici osmislili instalacije i postavili ih izvan okvira. To je jedan način prikaza umjetnosti offside i nekako postaju ta pročelja muzeja i ove institucije koje sudjeluju zapravo postaju jedinstvena galerija na otvorenom. Sudjeluju različiti umjetnici. Time umjetnost izlazi iz galerija i muzeja, pa i prostori koji ih okružuju dobivaju novu privremenu funkciju. Dodijelili su mi tu lokaciju. Mislim, lokacija je odlična. I prije dok je bio Etienne, dok je ovaj Francuz radio na tom zidu za onu bijelu noć, dok je francuska ambasada organizirala, bio je tu veliki kit koji je bio stvarno super mural. Ali zbog oronulosti zgrade, jer su te cijele u tim nekim velikim staklenim pločicama, to je otpadalo, pa su ga znači sagradili, dalje taj kit stoji iza, što je preostalo od njega. Svako od navedenih mjesta uređuju pojedini umjetnici, pa su tako Boris i kipar Ivo Gašparić postavili ovu instalaciju jednostavnog naziva Vani. Ovo je ideja znači samo kao otvorene galerije ili ti rada koji je znači, prilagođen svima, besplatan je i mogu ga doći pogledat koliko god hoće. Mislim sad i zbog tih nekih mjera novih i svega, opet tjeraš ljude ili tjeraš, to je teška riječ, ali da idu opet razgledavati nešto vani i da budu opet na zraku. Umjetnički paviljon uključen je u projekt s čak dvijema instalacijama koje potpisuju dvije umjetnice. Ispred umjetničkog paviljona novi krajolik, umjetnice Maše Barišić i Jelene Malenice, a unutra instalacija koja se vidi izvana je privremeno zatvoreno umjetnice Maše Barišić. Kiparica Iva Blažičko postavila je omaž Boleu na pročeljima Muzeja za umjetnost i obrt te škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Drugačiji je prikaz i sudjelovanje muzeja i ovih institucija u izvanrednim okolnostima, tako da umjetnost postaje pristupačna posjetiteljima koji nažalost možda ne mogu pogledati izložbe u navedenim institucijama. Projekt Izvan okvira posebno se osvrće i na aktualnu temu obnove Zagreba. U ovim vremenima neke od tih zgrada su i oštećene i na ovaj način senzibiliziramo upravo sa umjetnošću, sa kulturom i na taj način ona postaje pristupačna svima. Uokvirene slike velikih dimenzija na zapuštenom pročelju Galerije Gradec nastale su u tek 6 dana. Motivi su inspirirani građom Galerije Klovićevi dvori. Same siluete, pošto ne znamo, mislim, kakva je to izložba bez ljudi, i onda je na kraju došlo na ideju da radimo isto te velike u 2D-u. Znači ljude koji će raditi tu nekakvu gužbu, ali nismo znali kako će to proći. Pa mislim i sad ne, jedino smo mi ovdje. Ne? Ovak je grad poluprazan, tako da odmah radimo nekakvu izložbu s ljudima. Ne? Jer nije izložba bez ljudi, nije izložba. Negdje postava valjda, ne znam šta bi moglo biti. Projekt skreće pozornost na kulturnu ponudu grada koja je pretrpjela značajna oštećenja uzrokovana zagrebačkim potresom. Traje do 27. listopada. Prvorazredna ekipa kreativaca predvođena redateljicom Petrom Radin uspjela je pripremiti operu bajku Ivica i Marica u projektu Mini Mini Ciklus, koji je u off ciklusu Zagrebačke filharmonije doživio svoju premijeru.
Moram priznati, ovako jedna produkcija, kao što kaže sama redateljica i začetnica ove cijele ideje, Petra Radin, nikad teža u ovim nemilim uvjetima. Poznatu priču braće Grimm odlučili su ispričati za naše doba na novi i aktualan način, a čast da način i prepjev s njemačkog na hrvatski jezik pripala je germanistu, fonetičaru i opernom pjevaču Hrvoju Banaju. Kada je rođena ideja za Ivicu i Maricu, Petra Radin, redateljica i začetnica ideje, komunicirala je s Hanom Hegedušić i rekla jednostavno da joj nije dovoljan i dovoljno dobar prepjev koji je do tada već postojao i u Hrvatskoj se izvodio, već je željela je baš za ovaj projekt moderniji i jedan možda ovoga osuvremenjeni novi prepjev, jel? Bana je morao paziti na usklađivanje njemačke narodne predaje i duha hrvatskog jezika, a nastojao beskompromisno držati se parametara zadanih zakonitostima stiha i rime te ostalih fonostilema, pri čemu nije promijenjena niti jedna nota iz Humperdinkova originala. Prevesti jednu ovakvu operu, odnosno prepjevati ju, bolje rečeno, s njemačkog jezika nije nimalo lak zadatak. Naime, radi se o tome da u pjevanju, odnosno u notama, je zadano ne samo u tekstu što je rima, jel, zadana i broj slogova, veoma je važan i metar u samom stihu. Što znači metar? Znači da svaka riječ ima svoj akcent, ima svoj naglasak. Naglasci su idealno prilagođeni glazbi, odnosno glazba prilagođena akcentima, jel? I sada ne može se dogoditi da unutar određenog broja slogova akcent padne na neki dio koji u hrvatskom nije akcentuiran, što se zapravo strašno dovodi do još jedne velike problematike. Njemački, naime, jako oksitonski jezik, dakle on, u njemu prevladavaju oksitone, što znači da je naglasak na zadnjem slogu. A hrvatski je upravo kontra, on je više baritonski jezik, više na početku i u sredini su akcenti smješteni, dok u hrvatskom čak je zabranjen akcent na zadnjem slogu. Njemci se jako diče ovom predstavom, oni je oko Božića igraju svake godine, ona je prepuna motiva koja je privlačna ne samo, iako se radi o operi, bajici, ona je prepuna motiva koja je privlačna također i odrasloj publici, svatko u tome pronađe za sebe nešto, recimo socijalna kritika je prisutna u čitavoj tematici, također djeca naravno uživaju najčešće i u toj scenografiji, kostimografiji, kolačićima, kućici koja je sazdana od toga svega skupa. Dakle, Adelheid Wette, pišući libreto, dodala je mnoge motive iz njemačke narodne predaje koje nisu nužno direktno vezane uz tu bajku. I Humperdinck je također dodao čak i dva citata iz dječjih pjesmica njemačkih. Dakle, nešto što je djeci u principu već od ranih nogu poznato i što praktički u Njemačkoj pjevaju ptice na granama. I sad, tu je isto bilo jedna borba u meni, kako to sad, ja sam također isto kao materinski govornik odrastao s time, međutim, kako to sada predočiti, kako to sve skupa na neki način približiti i našim ljudima, našoj djeci, jel? Međutim, evo, nadam se da sam dao sam naravno sve od sebe i nadam se da sam donekle barem to uspio.
opera Bajka, Ivica i Marica namijenjene našim najmlađima, a velika je pozornost usmjerena na prilagodbu ovog klasičnog dijela kako bi djeca mogla koncentrirano pratiti izvedbu. Ovo dijelo, kao što sam i ranije rekao, jako, jako je privlačno, dakle, jednom širokom dijapazonu generacija. Tako da ja mislim da tu djeca već od 4-5 godina koja su prvi puta zapravo imali možda i u tim godinama priliku susresti tu bajku, jer ta bajka svakako od najranijih nogu na neki način prezentna, ja mislim, kod apsolutno sve djece. Čitav je niz kreativaca i umjetnika koji su sudjelovali u ovom značajnom projektu Zagrebačke filharmonije, a svatko je pronašao svoje mjesto u operi Ivica i Marica. Oni su odmuzicirali, oni su otpjevali, odsvirali, stvarno sjajan posao su napravili, dali su sebe do valjda zadnjega toma svojega bića, tako sjajna Martina Tomčić u ulozi vještice. Jednako su sjajne bile i mlade pjevačice Josipa Bilić u ulozi Marice, Josipa Gvozdanić u ulozi Ivice, naime tu Ivicu glumi pjevačica. Nevjerojatno su se uklopile i Zvijezdice, to je dječji zbor koji su, iz čijih redova su također i dvije krasne solističke uloge, Pjeska i Roska. Dakle, izvrsno su i te svoje arije otpjevale, iako su još zapravo možda na samom početku svojega učenja pjevanja. A također je velika pohvala kolegici Adeli Golac-Rilović u ulozi majke, koja možda i nije obimom toliko velika uloga, ali ništa manje nije zahtjevna nego i ostale solističke uloge. Te jednako tako na kraju, na samom kraju, pojavi se kolega Ozren Bilušić u ulozi oca i na neki način zaokruži i zaključi cijelu priču. Kada okolnosti to dopuste i kada predstava zaživi danas sutra, nitko neće požaliti ako ode na ovu predstavu. Stoga, isključi probleme i uključi glazbu. Fotokino videoklub Zaprešić slavi 25 godina djelovanja. Od 2. studenog 1995. mlade filmaše uspješno vode Miroslav Klarić i Jadranko Lopatić. FKVK je tradicionalno obilježavao rođendan projekcijom radova svojih polaznika. Nove godine bit će organizirana virtualna projekcija. I ove godine po prvi put od postanka nećemo imati našu tradicionalnu projekciju filmova, gdje smo pustili ponekad sve, ponekad samo izbor najboljih filmova i malo se tako hvalili pred građanima Zaprešića, a razlog je naravno već poznat i tako da smo se i mi ove godine prilagodili situaciji i imat ćemo nekakvu online projekciju, ajmo to tako nazvati, svih naših filmova koji ljudi onda mogu pogledati preko interneta. Epidemija koronavirusa utjecala je na fizički odlazak filmaša na festivale, no prigodno s proslavom mogu se pohvaliti velikim brojem filmova koji su osvojili vrijedne nagrade. Kod najbitnijih je da smo dobili nagradu, jednu od 6 jednakovrijednih nagrada koje dodjeljuje Austrijsko ministarstvo obrazovanja, istraživanja i znanosti. To je film, prvo su došli Jurice Nikolića i Josipa Skledara. Zatim film Slijepci su dobili u Republici Srbiji u Gornjem Milanovcu na jednom festivalu Grand Prix nagradu. A još jedan Grand Prix osvojen je također u Republici Srbiji u Jagodini i to je opet film Prvo su došli. Roko je na potici svoje braće došao u klub i ovdje je 2,5 godine. Voli stvarati filmove za koje kaže da treba puno vremena, puno truda i strpljenja, ali rezultati su onda dobri. Na primjer, ja sam išao tjedan dana u Dubrovnik ili išao sam 3 dana u Sisak. Tamo je bila revija filmova, znači gledali smo filmove, tuđe filmove i moj film i zabavljali smo se, razgledavali smo grad. I na kraju je bila dodjela nagrada i u natjecanju u Dubrovniku sam osvojio prvu nagradu.
Klub je kvalitetan, osvajamo puno nagrada, zabavno je, družimo se međusobno i na kraju napravimo dobar film koji ode na reviju i tamo se isto družimo. Ovih 25 godina kroz klub je prošlo gotovo 600 članova, suradnika i prijatelja, tako da klub redovno radi s učenicima osnovnih i srednjih škola. Imali smo sreću i uspjeli smo održati i zimsku i ljetnu filmsku radionicu našu, gdje su djeca sudjelovala na tim radionicama i napravili su filmove. Znači, jedna radionica je u kategoriji djece, druga je bila za mladež i svi su oni uspjeli to napraviti, evo ga, i dalje se tako radi. Sve je u principu normalno, osim što ne putujemo nigdje. Osim želje za putovanjima, želje za budućnost sasvim su jasne. Želimo si da sve bude kao i prije. A ne, eto ga, što, ništa, da poživimo još 25 godina, najmanje. Eto. Mi im želimo još toliko i više. Legendarni glumac Sean Connery je prošlu subotu preminuo u 90. godini života, okružen obitelji na Bahamima. Njegova karijera se proteže kroz 5 desetljeća. Najpoznatiji je po ulogama u franšizi superšpijuna 007 Bond, James Bond. Connery, sin oca vozača kamioneta i majke sluškinje, rano je ostao bez obitelji, te se sa 16 godina pridružio ratnoj mornarici. Izlaskom iz vojske bavio se bodybuildingom, te svojim mišićavim tijelom i karakterističnim crtama lica na natjecanju Mr. Universe privukao pažnju filmskim i televizijskim producentima. Uslijedile su manje uloge na britanskoj televiziji BBC te film Requiem for a Heavyweight. Umjereno probijanje do filmskog platna ostvarana je u kolaboraciji s glumicom Lanom Turner u filmu Another Time, Another Place. I can't come back tonight, or any other night. Well, if that's a joke. A proslavio se ulogom tajnog agenta Jamesa Bonda. Bond. James Bond. Frančizom filmova zasnovanim na postolovnim novelama Iana Fleminga. Connery nije bio samo uspješan agent 007, već je briljirao i u filmovima političke tematike poput Lov na crveni oktobar, Kuba i The Next Man. U svojim 60. godinama od strane magazina People proglašen je najseksipilnijim živoćim muškarcem 1995. godine, te od magazina Empire proglašen 7. najprivlačnijom filmskom zvijezdom svih vremena. Ne samo da je glumio, već se okušao i iza kamere, u ulozi producenta i režisera, a svoj osebujan glas posuđivao je likovima iz animiranih filmova. Mukotrpan rad u filmskoj industriji donio mu je nagradu za životno djelo kojim mu je dodijelio Američki filmski institut 2006. godine. Ladies and gentlemen, the 34th recipient of the AFI Lifetime Achievement Award, Sean Connery. Francuska glumica i Connerijeva druga supruga, Maiklina Rokebrun, objasnila je kako je Sean umro. Umro je u snu, spokojno i mirno. Bila sam uz njega čitavo vrijeme i on se jednostavno ugasio, a takav je kraj i priželjkivao. Nije takav život bio za njega. Posljednjih se dana nije mogao ni izraziti jasno jer je demencija učinila svoje. Otišao je bez velike boli i traume.